Zagreb sam dugo vremena doživljavala kao dom. A sad, evo, Istra me prije jedno 20 godina baš osvojila sa svim zapravo. Sa lokacijom, sa mentalitetom ljudi. Vidjela sam da bi tu mogla ostati neko duže vrijeme. Trilje na ovaj način sam probala u Toskani prije dosta godina na jednom putovanju s mojim prijateljem Reneom Bakalovićem. Toliko me oduševio da je obavezno na jelovniku kad se spoje Trilje i sezona rajčica. Recimo, evo sad baš se spremam sa prijateljicom ići na kavu u Savičentu. To je bilo prvo mjesto koje sam posjetila u unutrašnjosti Istre i baš sam se zaljubila tu, u Istru, ne u nešto. I nekako je uvijek ta Savičenta za mene ostala posebna. Trilja ili barbon, kako kažu u Istri, je možda moja najdraža riba. Ima vrlo specifičan okus i divnu teksturu mesa. Postoje mjesta gdje koliko god si ti dugo tamo i doprinosiš zajednici, ako baš nisi rođen tamo i nemaš djedovinu i to, uvijek te smatraju kao nekakvim outsiderom, a ja tu nemam taj osjećaj. Imam osjećaj da ljudi tu prihvaćaju da ti donosiš sa sobom i svoja iskustva i ako doprinosiš zajednici još bolje. Tako da evo, mislim da sad zadnjih par godina sam se dosta dobro integrirala.